Hvaljen Isus i Marija, blagoslovljen Gospodin, Bog Izraelov. Draga braćo i sestre, znate kako kažu, po jutru se dan poznaje, pa ima li išta snažnije, ljepše i bolje nego započeti jutro sa Bogom? Molite se svako jutro i vidjet ćete da će vam dan biti ispunjeniji nego ikada. Zahvaljujem ti, Bože moj i Oče moj, na još jednom poklonjenom danu, što sam dobro spavao i radostan se probudio, da te mogu hvaliti i slaviti. Blagoslovi, Oče, moju obitelj, rodbinu, prijatelje, susjede, poznanike i sve ljude dobre volje. Molim te, Oče, blagoslovi i one koji mi ne misle dobro i budi milostiv prema njima, jer možda sam ih ja nečime izazvao, te su takvi. Možda sam ih nehotice povrijedio. Bože moj, podari svoje milosrđe ozdravljenja svim onima koji su bolesni, zatočeni, pogođeni raznim nedaćama i zlom koje obilazi svijetom. Gospodine Isuse Kriste, stavi svoje probodene ruke na sve one koji trpe u bolesti. Iako ne mogu ozdraviti, da njihova bol bude bar podnošljiva. Marijo, blažena djevice Marijo, naša majko, zaogrni nas svojim plaštem ljubavi i brani od svakoga zla, jer ti si naša majka, naša nada i naše ufanje kod Gospodina. Oče moj, stižem po tvoje savjete i prije no što započne dan. Dolazim pronaći mudrost, da ne počinim nepromišljene pogreške, da spoznam kad treba izreći, a kada šutjeti, kada poduzeti nešto, a kada ostati po strani. Dolazim pronaći spokoj, da me u danu ništa ne omete i baci s puta. Molim za hrabrost, da budem strpljiv, da ne izgubim vjeru, da se uspijem nositi i sa razočaranjem, uzdajući se da ćeš me ti vratiti u mirnu luku. Stižem pronaći ljubav, tako da ne postanem osoran, bezdušan i nepristupačan. Dođoh krenuti u ovaj dan s tobom, te mi je želja s tobom ga i nastaviti, kako bi to bio dan bez ikakve tuge. Ti si moja svemoć, Oče. Znam da samo ti možeš razaznati sve što mi je potrebno. Ti me štitiš, Oče. Stoga me u ovome danu zaštiti od svih tamnih sila. Obaspi me presvetom krvlju tvoga Sina Isusa Krista i opkoli me anđelima svojim. Sve ovo te molim u ime Isusa Krista, Sina tvoga, Sina blažene djevice Marije, našega Gospodina. Amen. Bože, vjerujem u te, jer si nepogrešivo istinit. Bože, ljubim te, jer si neizmjerno dobar. Gospodine, Bože svemogući, koji si dao da nam osvane ovaj dan, čuvaj nas svojom moći, da danas ne padnemo ni u koji grijeh, već da uvijek budu pravedne pred tobom naše misli, riječi i djela. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Već se sunce porodilo, pomolimo se ponizno. U svemu danas, Bože naš, proživjet daj nam nevino. Ti jezik naš obuzdaj,
da svađe ružne ne bude. Ti blag nam oči zaklapaj, da taštih stvari ne vide. Čistoću srca štiti nam, sve nisko tjeraj od njega. Ukroti postom, trijeznošću, pomamnost tijela našeg. Pa kada mine bijeli dan i opet noć se povrati, slatkoće svijeta prezrevši, mi ćemo tebi pjevati. Sva slava Otcu vječnomu i jedinom Sinu mu, sa tješiteljem presvetim, i sad i vječnost čitavu. Amen. Gospodine Isuse Kriste, u tišini ovoga dana koji se rađa, dolazimo k tebi da te zamolimo za mudrost, mir i jakost. Danas želimo gledati svijet očima punim ljubavi, strpljivo, blago, razumno i razborito. Gledati tvoju djecu kako ih gledaš ti. Zatvori naše uši za svaku klevetu. Čuvaj naš jezik od svake zle riječi. Ispuni naš duh svojom prisutnošću. Poveži našu obitelj u svojoj ljubavi, slozi i razumijevanju. Čuvaj nas od svakog zla. Daj da svi koji nas danas susretnu osjete tebe prisutna u nama. Daj da se navečer opet nađe na okupu sva naša obitelj. Da ti zahvalimo na tvojim dobročinstvima. Amen. Bože moj, novi dan je predamnom i ne znam što će mi on donijeti. Ipak u svemu želim da mi bude po tvojoj volji i ovaj dan želim početi s jednim da za žrtvu. Daj mi snage da svoj posao obavim radosna srca, s veseljem, makar mi koji put bio i težak teret. Nije lako uvijek živjeti dobro, kako treba. Danas želim to opet pokušati kako treba. Molim te, Gospodine Isuse Kriste, pomozi mi u tome. U ime milosrdnog Boga počinjem novi dan. Bože, Oče nebeski, po tebi živim, smiluj mi se. Bože, Sine, ti si za mene na križu umro, smiluj mi se. Bože, Duše sveti, ti mi pomažeš da riječ Kristovu u djelo provedem, smiluj mi se. Gospodine Isuse Kriste, s ovim danom ti mi daješ novu priliku, novu prigodu da tebi u malim stvarima poslužim tvojoj braći. Daj mi strpljivosti i ljubavi za sve, koji bi inače bili samo ismijani, iskorišteni i prezirani. I ti pokazuješ strpljivost prema meni. Unatoč svih mojih grijeha dao si mi novi dan. Zahvaljujem ti na tom daru. Blagoslovljen Gospodin, Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida, sluge svojega, kao što obećana usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naših i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati temu
izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom, da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Presveta, blažena djevice Marijo, majko Isusa Krista i majko moja, tebi posvećujem sve svoje misli, riječi i djela današnjeg dana, da budu Bogu i tebi na slavu, a meni na vječno spasenje. Amen. Draga braćo i sestre, Bog vas blagoslovio. Hvala Kriste, ti si nam život dao. Hvala Kriste, što si nam došao.